da namjestim ovaj mikrofon, da ne bude ni preblizu ni predaleko. Moje ime je Deja Vidović i vodit ću nas kroz ovo naše današnje predstavljanje knjige Zen Yoga, razvijanje pomnosti kroz pokret, autorice Karmen Mihalinec, koju također pozdravljam. A sa nama je danas na ovom predstavljanju i Jadranka Ladavac, koja je zapravo autorica ilustracija u ovoj knjizi i zbog koje je ova knjiga dobila još jedan dodatni poseban pečat. Proći ćemo dakle kroz ovo predstavljanje nastojeći ponešto reći o Zen jogi, ali isto tako i naravno o ovoj samoj knjizi. I ja ne bih zapravo dužila u ovom uvodnom dijelu, nego bih odmah prepustila riječ autorici Karmen Mihalinec i zapravo je pitala, s obzirom da je predmet ove knjige zapravo budistička joga, ajmo tako reći, što na neki način ukazuje da možemo govoriti o različitim tradicijama joge, s jedne strane budističkoj, a isto tako onda i hinduističkoj. Zapravo bih te, Karmen, zamolila da za početak kažeš nekoliko uvodnih riječi o tome kako shvatiti Zen jogu, kako bismo onda nastavili dalje. Teško da će ići u nekoliko uvodnih riječi. Dobar dan svima za početak. Dakle, Zen joga je doista, kao što je Deja rekla, budistička joga. I to je čini osobitom i drugačijom od većine danas prisutnih joga, ako jogu shvatimo u onom jednom reduciranom smislu tjelesnog kretanja, tjelesnog vježbanja, neke vrste tjelesne prakse. Dakle, onda je to jedna od rijetkih joga koje u svojoj filozofsko-svjetonazorskoj pozadini zagovaraju budističku stazu preobražaja. I to je njena osnovna odlika i po tome se najviše razlikuje od hinduističkih oblika joge. Dakle, ona se razlikuje u svojoj tjelesnoj izvedbi, ali intencija tjelesnog treninga jest upravo da tijelo, da jedan veliki, značajni, grubi dio nas postane žarištem pažnje. U stvari žarištem jedne ogoljene, pročišćene svjesnosti ili pomnosti o tijelu kao tijelu ili tijelu u tijelu. A onda možemo dalje možda elaborirati što to sve uključuje. Ja bih te još pitala jednu stvar koja mi se čini nekako posebno važnom za jogu općenito. Dakle, joga ima dugu povijest i dugu tradiciju. Nastala je na istoku, dalekom istoku, rekli bismo. Opstala je do ovog današnjeg trenutka, ima svoj potencijal za dalje. Što je to zapravo u samoj biti joge da se uspijeva oduprijeti trajanju, vremenu? Pa joga je nastala na istoku, ali taj istok nam civilizacijski i svjetonazorski nije tako dalek. Dakle, ona je plod indijske civilizacije i to arijske indijske civilizacije s kojom dijelimo u stvari slične korijene. Dakle, pripadamo istom nekom dalekom kulturnom krugu. Ono što jogu, čini mi se, čini osobito vitalnom, jest upravo ta srž koja ostaje u stvari aktualnom u sva vremena. Jedna koja je aktualna prije, što god rekli, je li to prije 5000 godina ili prije 3000 godina ili prije 1000 godina ili dan danas. A to je postavljanje tih ključnih egzistencijalnih pitanja koje ćemo se mi kao ljudska bića pitati dok god postojimo. Pitanja o našem smislu, našem podrijetlu, našoj biti, našoj naravi, našoj sudbini. I to je joga. I svaka prava joga, svaka joga koja se u stvari
koja smije polagati pravo na taj naziv, to ima u svojoj podlozi, u svojoj osnovi. Dakle, ovdje smo se danas našli kako bismo predstavili knjigu o Zen jogi, čija je autorica Karmen Mihalinec. Knjigu je izdala, objavila vjerska zajednica Dharma Loka. Urednik knjige je Žarko Andričević. Likovno oblikovanje, pečat, dakle likovnom oblikovanju knjige je dala Ana Zubić, a svakako valja spomenuti i Antu Samodola koji je bio strpljivi model za fotografije na temelju kojih su kasnije nastale i ilustracije za ovu knjigu, o čemu ćemo također reći nekoliko riječi. Urednik knjige je u svom predgovoru istakao nekoliko važnih stvari koje smatram posebno korisnim ovdje istaknuti. One se zapravo tiču početne teze, a to je da je ova knjiga jedno veliko djelo. Nekoliko je različitih argumenata koji stoje u pozadini ove teze, na koje je ukazao, kako sam već istaknula, urednik knjige i koje smatram ja ovdje dakle važnim ponoviti. S jedne strane se radi, dakle što čini ovu knjigu tako velikom? Između ostalog i sama uvjerljivost same autorice knjige, koja je zapravo proizašla iz činjenice da Karmen ima dugogodišnje iskustvo na nekoliko razina kao praktičarke Chan meditacije, kao učiteljice, dakle kao one koja podučava samu jogu, ali zapravo pored te njene prakse i iskustva koju ima u budizmu, u Chanu i u Zen jogi, ona je zapravo u svom backgroundu, što bi se reklo, indolog. Tako da u principu temu u ovoj knjizi obrađuje i iznutra i izvana na neki način. S obzirom, Karmen, da je iza tebe doista dugogodišnje iskustvo praktičara, zanima me s kojim pobudama i s kojim idejama i s kojim početnim konceptima si krenula kada si odlučila početi pisati ovu knjigu koja je sada tu pred nama. Ovo dugogodišnje tako gordo zvuči. Ja se osjećam početnikom. Ta početna namjera ili ono što me nagnala nije bila shvaćanje da imam znatnih literarnih talenata ili da uspijevam osobito dobro objasniti ono što radim, nego naprosto potreba. Ova knjiga je odgovor na potrebu koja se pojavila u Zen Yoga udruzi da napokon imamo priručnik. Dakle, da napokon ono što podučavamo, ono što izučavamo, ono čemu smo mnogi od nas, ne samo ja, posvetili dobar dio svojih životnih snaga i energija, da dobije tu materijalnu podlogu, jer knjiga je ipak nešto što u ovom netrajnom svijetu ipak traje malo dulje nego ove riječi koje završe negdje u vjetru. Znači, knjiga je zamišljena kao priručnik. Dakle, ona nije teoretska, mada postoje neki njeni teoretski dijelovi ili teorijski dijelovi koji nastoje osvijetliti što mi je bilo značajno i što mi je u stvari najviše problema zadavalo, a to je osvijetliti taj jedan širi kontekst joge, tu podlogu iz koje je ona izniknula, tu kompleksnost koju ona u stvari uključuje, jer ako je nešto zbunjujuće, onda je to joga, jer ima tisuće lica, osobito danas. Dakle, prikazati taj jedan duhovni krajolik koji je uspio iznjedriti jednu disciplinu koja je, evo, sama se rekla, uspijeva preživjeti do danas.
Ali osim te podloge koja je idejna ili svjetonazorska ili duhovna, glavnina knjige ipak se bavi elementima samog sustava Zen joge. I to su u stvari tri velike teme. Prva od njih je dovođenje tijela u red i u stvari uključuje sve, osim razmatranja nešto na početku o naravi tijela i tom pristupu tijelu i u stvari tom čemu tjelesni trening kao duhovna praksa. Dakle, uključuje sve položaje, stavove, nizove od kojih se sustav same Zen joge sastoji. On opisuje i kako se da sat joge, kako se vježba doista, kakva je to izvedbena disciplina, jel kako se to uopće izvodi. Onda je središnji ili drugi dio se bavi dahom, dovođenjem daha u red, a treći dio se vraća i govori o u stvari njegovanju uma u užem smislu, ne više samo kroz tjelesno kretanje, nego njegovanje uma na način na koji se umu pristupa u okviru Chan ili Zen škole budizma koju Zen joga u stvari slijedi. Dakle, zvuči kompleksno, nije doista, ali dakle, nastojala sam u stvari na jedan prilično širok način pokriti sve glavne elemente joge, Zen joge. I onda ima još nekoliko na kraju onako praktičnih dijelova. Jedno je o literaturi za dalje, što čitati, što čini se da naslova o jogi ima jako puno, ali ih ima u stvari jako malo, onih na koje se čovjek može osloniti. Nešto o samom nazivlju na treningu, nešto o školi za učitelje, jer ovaj priručnik jest namijenjen onima koji redovito vježbaju, ali još puno više onima koji kreću i koji u stvari slijede program učitelja ili učiteljske škole za učitelje Zen joge, što je opet tema o kojoj možda možemo kasnije. Možemo malo kasnije, sad bih na trenutak prepustila riječ i Jadranki, koja, kako sam već rekla, je autorica ilustracija u ovoj knjizi. Jadranka također prakticira jogu već niz godina. Po struci si dizajnerica i zapravo u ovoj knjizi si udružila svoje, ajmo tako reći, dvije strasti, dizajnersku i ovom za praksom joge. Kako je bilo udružiti te dvije strasti na putu dubljeg spoznavanja same joge? Ako možeš malo podijeliti sa nama svoje iskustvo i opisati nam sam proces rada na ilustracijama. Pa da, mislim, zapravo to je vrlo slično iskustvo. Iskustvo redukcije i traženja nečeg što je zapravo osnova. Jednako je tako bilo i u samom procesu izrade ilustracija, gdje smo uzeli jednog modela, Antu Samodola, kako bi ujednačili ilustraciju u cijeloj knjizi i tražeći onda nekakav izraz konzultacijama i s autoricom smo došli zapravo do redukcije i samog likovnog izraza gdje on još uvijek treba ostati prepoznatljiv, odnosno treba na neki način opisati vježbu, da na prvi pogled bude jasno ono što je u tekstu opisano, možda kod kasnijeg podsjećanja nakon čitanja knjige, ali s druge strane da ne privlači previše pozornost, da nije primeran. To je to. Koliko je tebi iskustvo rada na knjizi utjecalo i promijenilo možda neki odnos prema samoj praksi joge?
je li se dogodio određeni pomak, je li to uopće moguće očekivati? Pa zapravo za vrijeme rada na ilustracijama sam ja negdje baš bila u školi za učitelje, tako da je ponovo proći kroz sve položaje iz jednog drugog kuta bilo zanimljivo, bez obzira na dugogodišnje vježbanje, kada se to pretače u neki drugi medij, je ipak novo iskustvo, uvijek novo. Ja bih zapravo to isto pitanje na neki način proslijedila i autorici i ponovila, dakle, pitanje koliko je onda samo pisanje za jednog početnika u prakticiranju joge utjecalo na samu praksu joge. Sad je lakše, sad što god me pitaju kažem u knjizi je. To je šala iz prošlogodišnjeg našeg putovanja po knjizi, po Kini. Imali smo vodiča, dvojicu vodiča koji su napisali podosta knjiga o Zenu, odnosno Čanu u Kini. I oni su nas vodili po raznim samostanima, svetim mjestima, hodočastilištima i ostalim prilično egzotičnim mjestima. I što god bi netko od neznalica pitao, odgovor bi bio it's in the book. Višestruko objavljivani autori si mogu dozvoliti taj luksuz. Tako i ja sad svojim đacima u knjizi. To je šala, naravno. Ali, a joga je uvijek vraćanje na osnove. Zen joga je uvijek ponovno posjećivanje mjesta koja su naizgled poznata i otkrivanje u njima nekih novih dubina. I doista nema točke u kojoj se može reći da je vještina iscrpljena, barem za mene. U stvari čovjek najviše najdublje istraži nešto kada je s jedne strane nagnan time situacijom, ali kada se tome vrlo intenzivno posveti. Za mene je pisanje ove knjige u stvari bilo vrlo intenzivno posvećivanje nečem što dobro poznajem, ali u stvari situacija koja me natjerala da zapišem, dakle da uobličim vlastito iskustvo mi je otvorila nove dimenzije tog istoga iskustva. Tako da je stvarno bio naporan, ali s druge strane sve dobre stvari su naporne. Taj napor je onaj koji uspije iznjedriti, čini mi se, nešto korisno i nešto što i nas same, bez neke velike pretencioznosti, ali promijeni. Otkrije nam neke dijelove iskustva za koje ranije nismo znali da su to. Tako da je meni bilo strašno korisno. Korisno i za moje vlastito prakticiranje, ali i silno korisno u podučavanju. Zato je uobličiti nešto na način da drugi to mogu razumjeti, dakle moć prenijeti vlastito iskustvo i u drugima stvoriti situaciju u kojoj se tako nešto slično može pojaviti, je u stvari silno zanimljiv proces. Vjerujem, zato sam te nekako htjela pitati upravo ovo, kako bi se nama podijelila takvo jedno iskustvo kroz koje si prošla tijekom procesa samoga pisanja. Sama si u jednom trenutku rekla da je ova knjiga zapravo pisana kao priručnik za praksu, ali unatoč tome ona govori i o fenomenu joge, govori nešto o povijesnom, religijskom, duhovnom, filozofskom kontekstu i značenju. Također si spomenula da je knjiga nekako namijenjena za različite čitatelje,
I ona doista može biti zanimljiva veoma širokom čitateljstvu, čak i onima koji se nikada nisu susreli sa jogom, pa onda niti sa zen jogom. Ali u principu je knjiga namijenjena, dakle, s jedne strane početnicima, s druge strane opet početnicima, ali onima koji su se odlučili za školu za učitelja joge, a onda i u konačnici i samim učiteljima. Čini mi se da knjiga ima doista tu sposobnost, s obzirom na stil, način, kako je ona pisana, kako je strukturirana, da može biti jednako važna i jednako zanimljiva različitim tipovima čitatelja koje smo samo upravo spomenula. Ali sve ovo zapravo spominjem kako bih ti dala šlagvort za pitanje o školi za učitelje joge, koju si i sama spomenula, i Jadranka također kao jedna od onih koja je pohađala školu, i ja trenutno sam jedna od tih sretnica, pa bih te, Carmen, zamolila da nam nešto kažeš i o samoj školi. Škola za učitelje zen joge. Trenutno ju pohađa 4. generacija. Ti si dio te četvrte generacije. I započeli smo je 2003. godine. U stvari isto iz nužnosti. Ne sa idejom da ćemo obrazovati bajne nove učitelje zen joge, nego zbog toga jer se je pojavilo dovoljan broj ljudi koji su bili spremni za taj još jedan novi korak, za taj korak dalje. I to je bila s jedne strane potreba, dakle, koja je izrasla ili pojavila se sa tom jednom skupinom starijih učenika, starijih praktikanata koji su stasali do te točke ili dosegnuli tu točku da mogu krenuti dalje i da im je potrebno nešto dalje. S druge strane je to opet nama bila dobra prilika da strukturiramo podučavanje, da strukturiramo poduku i da osmislimo takvu vrstu podučavanja koje će u konačnici, kada ga se završi, onima koji su ga prošli dati dobru uporišnu točku da mogu početi podučavati. Što ne znači da jesu već učitelji, jer u stvari završetkom škole nitko nije učitelj. Učitelji smo svi u nastajanju, kao što smo i učenici svi uvijek. Ali dakle, da imaju tu neku unutarnju sigurnost, stabilne temelje i dobro potkrijepljeno znanje o disciplini kojom se bave i koju kreću podučavati. I zbog toga je program, pa ja mislim da je užasno zahtjevan u stvari. Traje, dakle, Instant od tjedan dana. Dakle, škola traje 2 godine. Uvjet da bi se pristupilo školi je, dakle, minimalno 2-godišnje vježbanje. Sama škola još traje 2 godine koje uključuju i predavanja, cikluse predavanja, 4 rezidencijalna seminara i pohađanje dio programa budističkog centra, uključujući i 7-dnevno meditacijsko povlačenje. Dakle, i ono što se nastoji u stvari jest s jedne strane istražiti taj aspekt tijela, vid tijela, dakle položaje, stavove, nizove, utvrditi ih, ali s druge strane sve ono što je u njihovoj pozadini, dakle filozofiju tijela, filozofiju uma, naravno anatomiju, istočnu, zapadnu, budističku psihologiju, odnos učitelja i učenika, razvijanje vrlina, dakle cijeli taj budistički put koji je isto tako predstavljen u samoj školi, do na kraju upoznavanja, ne samo upoznavanja, nego ovladavanja
metodama Chan ili Zen meditacije, što kulminira samim dolaskom na sedmodnevno povlačenje i u stvari zaokružuje tu jednu priču postajanja učiteljem meditacijske joge, jer ako prevedemo Zen yoga na hrvatski, onda bi to bila meditacijska joga. S obzirom da si sada spomenula taj prijevod Zen joge na hrvatski, možda da pokušaš samo malo više pojasniti o čemu je zapravo riječ? Teorija je vrlo jednostavna i stvar se može reći na beskrajno jednostavan, gotovo banalan način, ali kao i sve jednostavne i banalne stvari, puno je kompleksnije i uključuje puno više od onoga što se naizgled predočuje. Vrlo jednostavno, Zen yoga se bavi združivanjem tijela, daha i uma. I najjednostavnija određenje, najjednostavnija definicija pomnosti jest držanje uma i tijela zajedno. I u stvari nam se čini da je to nešto što je naša svakodnevnica. Pa mi stalno sve ono što radimo i sa tijelom i sa umom. No međutim, da sad ovdje pokušamo na par minuta u stvari biti prisutni, vidjeli bismo da u stvari vrlo brzo to jedno mentalno komešanje bi nas odvelo vrlo daleko od ovoga prostora gdje smo sada. I sad, ono što u stvari Zen yoga nastoji jest na tu jednu osnovu tijela položiti um i držati ga zajedno. I to je ono yoga u Zen yoga. Jer yoga prvenstveno znači dakle ujarmljenost, ali u tom jednom izvedenom značenju kao opis duhovne discipline, to je sjedinjenje, to je dovođenje zajedno u jednu točku. Kada se um i tijelo dovedu zajedno, onda vrtnja svakodnevnog uma prestaje. Kada vrtnja svakodnevnog uma prestaje, onda se stvarnost razotkriva na drugačiji način. Ja bih tu stala. Hvala, Carmen. Ja bih sada omogućila i našoj cijenjenoj publici, ukoliko želi postaviti neko pitanje autorici knjige, sada je prilika za to. Tako da evo, slobodno možete dići ruku, mi ćemo vam dati mikrofon. Nismo se dogovorili i razgovarali o tome hoćemo li vas pripuštati k nama ili ne, ali evo, ja sam u ovom trenutku ovdje i sada odlučila vam omogućiti da i vi dobijete riječ, odnosno mogućnost da postavite pitanje. Nema. Dobro, pitanja ćemo očito kasnije razmjenjivati i davati nakon toga odgovore. Ja bih prije nego što završim htjela reći još, dakle negdje na samom početku ovog predstavljanja sam istakla da je urednik u svom predgovoru knjige naznačio da je riječ o velikome dijelu i ponudio je nekoliko argumenata za to, neke od njih sam već istaknula, a htjela bih još zapravo spomenuti jedan. A on kaže, dakle, u predgovoru da je između ostalog ova knjiga o Zen jogi velika i u svjetskim razmjerima, zbog toga što je mali broj dijela posvećen njegovanju uma kroz vježbanje tijela u nekoj budističkoj tradiciji. Dakle, mi doista ovdje i sada imamo tu priličnu privilegiju imati uz sebe ovakav jedan priručnik za praksu i meni je doista beskrajno drago, Carmen, da si odvojila svoje vrijeme, da si iznašla snagu i energiju da uskladiš svoje iskustvo i svoju praksu, pretočiš u pisani trag i ponudiš to iskustvo i to znanje svima drugima.
Ja bih, koja se slažem sa svim onim što sam ovdje istaknula, a riječi su urednika ove knjige, još svakako htjela naznačiti jednu stvar, a to je da je doista riječ o jednoj knjizi, dakle ne samo priručniku, iako mu je to bila prvotna namjena, dakle o jednoj knjizi koja je skladno, usklađeno napisana, koja uspijeva razotkriti dijelove zen joge i prakse zen joge i fenomena joge na jedan vrlo jednostavan i pitak način, a pri tome ne ulazeći u bilo kakvu trivializaciju, nego nam razotkrivajući ili barem malo otvarajući taj zastor prema onoj dubini koju možemo iznaći u samoj praksi zen joge. Evo, ja bih vam se zahvalila i drago mi je da smo imali priliku danas, nakon godinu dana što je knjiga objavljena, malo porazgovarati o knjizi i predstaviti je, što zapravo i govori o tome da je ova knjiga za sva vremena. Hvala. Hvala tebi, Deja.